Evo, ja vas sve pozdravljam. Evo, sa mnom su i članovi gradske organizacije Hrvatske stranke umirovljenika. Tema današnje pres konferencije su 56. đakovački vezovi. Ja bi točnije rekao 55. obzirom da vjerovatno sadašnji vlastodršci misle da su građani zaboravili prije nekoliko godina, odnosno točnije prije 2 godine, kada su bez obzira što su se diljem Hrvatske održale niz kulturnih manifestacija, niz koncerata, niz sportskih događanja, jedino u Đakovu nisu bili održani đakovački vezovi. I ja vjerujem da upravo iz tog razloga, želeći zaboraviti svoju nesposobnost, su povećali ovaj jedan broj. Drugo pitanje koje se postavlja, a vezano je za pokrovitelje ovih đakovačkih vezova, ja ću podsjetiti da dok sam bio gradonačelnik, niti jedna institucija vlasti u Republici Hrvatskoj nije bila zaobiđena i da su pokrovitelji bili i predsjednik Republike i Vlada Republike Hrvatske i Sabor Republike Hrvatske, bez tko je bio na vlasti. Ovaj poziv koji nije upućen predsjedniku Republike, očigledno, a budući da nema odgovora od strane gradonačelnika, očigledno govori o tome da su ovi vezovi ne đakovački nego HDZ-ovi vezovi i da predsjednik Republike nije pozvan isključivo iz razloga što je predsjednik Vlade očigledno dao nalog gradonačelniku da ne smije pozvati predsjednika Republike. Na taj način su ovi vezovi potpuno politizirani, na ovaj način vezovi gube smisao narodne smotre, smotre koja je proizišla iz ovoga grada Đakova i svih njegovih građanki i građana, isto tako iz Đakovštine i svih općina koje su bile, dakle, od početka u ovim đakovačkim vezovima. Vezovi su ove godine izgubili i socijalnu komponentu. To je posebno vidljivo evo u ovim gastro danima, gdje je teret pao isključivo na jednog ugostitelja koji se sam mora snalaziti kako bi održao i fišijadu, kako bi se održao i đakovački čobanac. A to ću odmah spomenuti da nema evo više ni lovaca u kukanju onoga lovačkog gulaša, kao da nema ni udruge kulinara u đakovačkoj kulinijadi, koja se evo već 3. godinu kao jedan od temelja ne samo gastro dana vezova, nego i kao temelja cjelokupnog programa vezova tamo od 67. godine, dakle, ne održava već sada po 3. put. Kad kažem da su vezovi izgubili socijalnu komponentu, vidljivo je i po cijenama, dakle, koje su vladaju, ja ne bih rekao više u vezovskom šatoru, nego u ugostiteljskom šatoru, gdje su to isključivo ekonomske cijene i gdje će građani, a tu posebno ja mislim i na naše umirovljenike, ali građane slabijeg imovnog statusa, vrlo teško, dakle, i ući u taj šator ukoliko sami ne budu organizirali pinkelbal. No da ne bude evo sve u kontekstu, dakle, onoga svih tih, da tako kažem, kritika koje su upućene na račun novogodišnjih, ali i prošlogodišnjih vezova, dakle, ja sam dao prijedlog, evo, i prije 2 godine, očigledno da gradska vlast se oglušila na prijedlog koji je vezan za ovu bivšu upravnu zgradu Trgoprometa Đakovo ili Pana, nazovite kako god hoćete, ili Rajsmanovu zgradu, gdje smatram da Đakovo, odnosno đakovački vezovi, s obzirom na veličinu manifestacije, značaj manifestacije ne samo u Đakovu, Slavoniji, nego u Hrvatskoj, ali i u čitavoj Europi, zaslužuje, evo, po uzoru na Sinjsku alku i muzej đakovačkih vezova, na taj način da u samom
financiranju, izradi projekta sudjeluje i Vlada Republike Hrvatske i županije i županija Osječko-baranjska, ali isto tako i smatram da se ta sredstva mogu povući iz europskih fondova. Na taj način bi Đakovo umjesto ovog sada prostora koji se koristi vrlo rijetko, koji je praktično neiskorišten, a grad ga je kupio za više milijuna kuna, smatram da se na taj način i taj prostor obogaćuje i Đakovačko korzo, ali i sami Đakovački vezovi koji bi kao jedna od najvećih evropskih manifestacija dobila i sam Muzej Đakovačkih vezova. Podsjetit ću da vezovi, Đakovački vezovi, ovo što oni rade sa Đakovačkim vezovima nisu zaslužili. Podsjetit ću da je 2013. godine da su Đakovački vezovi proglašeni najboljom hrvatskom kulturnom manifestacijom ispred Dubrovačkih ljetnih igara, Splitskog ljeta, Zagrebačke smotre folklora, Vinkovačkih jeseni, da što dalje, dakle, idemo zajedno sa ovim organizacijskim odborom, da vezovi i u organizacijskom smislu, ali u značaju same manifestacije, sve više i više tonu glik. Neću spominjati evropske, svjetske nagrade, nagrade Hrvatske turističke zajednice, ali smatram da Đakovački vezovi i građani Đakova koji su sve ove godine živjeli za vezove i koji su podnijeli najveći teret vezova, ovo u svakom slučaju nisu zaslužili. Niti politizaciju, niti gubljenje te socijalne komponente. Na samom kraju, mislim da su mnogi građani iznenađeni, da neko i o tom problemu mora reći par riječi. Ne ulazimo u razloge. Svjedoci smo da je u gradu postavljeno nekoliko jumbo plakata, posebice bode u oči, dakle, onaj plakat pred gradskim trgovačkim društvom Univerzal, gdje je dotični gospodin, dakle, ne ulazeći u razloge njegove i postavljanja plakata i odnose između njega i biskupije, smatram da je neprimjereno na takav način, dakle, napadati i Svetog Oca, ali isto tako i Đakovačke biskupe. Gradska vlast na to žmiri, a smatram da je vrlo lagano, dakle, sukladno svim pozitivnim propisima, ukloniti te plakate, jer u Đakovu, u sjedištu Đakovačke osječke nadbiskupije, sasvim sigurno im nije mjesto. Druga stvar je, ako je to grad, dakle, naplatio gospodinu kroz zaposjedanje javne površine, i o tome bi trebao, dakle, gradonačelnik, a i oni koji su to dopustili, svakako obavijestiti svoje građane. Jer ne trebaju zaboraviti da oni nisu, da građani nisu ovdje radi njih, nego da su oni ovdje radi građana. Ja se nadam još vrlo kratko vrijeme. Evo, ako imate pitanja. To bi onda to. Pa, radi se o, ja mislim da ste vidjeli plakate na kojima piše Bože oprosti mi, jer ne znaju što čine. Mislim da to nije plakat Đakovačko-osječke nadbiskupije, obzirom da je tamo potpisan jedan gospodin. Ne ulazim u razloge, dakle, njegovog namjere i samog postavljanja tog plakata, ali sasvim sigurno njima nije mjesto ovdje u srcu Slavonije, u okviru ovih, ja bih rekao, 55 vezova, ali isto tako smatram da je grad odgovoran zbog toga što se ti plakati nisu uklonili. I mogu završiti, što se tiče gradske vlasti, stvarno Bože oprosti mi, jer ne znaju što čine.